kako je načelnik rekao, oni su limitirani tim proračunom. Vijećnici ispred stranke HDZ-a koju je izabrao ovaj narod nisu digli ruku za taj amandman. S obzirom da se to tako dogodilo, ja sam dužan, baš danas sam izaći ovdje pred ljude i reći nek ljudi izvrše svoju prosudbu. Jesmo li mi nešto pogriješili što nismo uvršteni u proračun općine Široki Brijeg, a neko isto izvrše prosudbu jesu li pravilno postupili vijećnici HDZ-a, od kojih dobar dio njih nije bio ni rođen kad sam ja bio u ratu, a neki od njih su moji prijatelji. Pa nek ljudi prosude jesu li oni trebali glasovati za to, za taj amandman. No međutim, najbolju sliku je pokazao predstavnik stranke Rada za boljitak koji je predložio amandman, koji je rekao ajmo ovim ljudima pokušati dati šansu godinu dana. Mi nismo ni jednog trenutka govorili koliki taj iznos treba da nama pripadne za godinu dana, da možemo platiti uredski prostor, materijal i to uopće nismo spominjali osnovne troškove. On je rekao ajmo dati ljudima šansu u ovoj godini, ako ne podnesu izvješće koncem 2014. ako ne budu ništa napravili, za iduću ih nema u proračunu. I to je nama apsolutno bilo prihvatljivo. No međutim, kad je bilo glasovanje, primijetio sam da ljudi ispred kluba, ti zastupnici kluba vijećnika HDZ-a jednostavno imaju takvi stav, znači oni su se prije sjednice o tom dogovorili. A to nek ide svakomu na njegovu dušu i na njegovu savjest. Da, evo i što nam možete reći od čega danas vaši članovi uglavnom žive, što rade, čime se bave, jer pretpostavljamo toliki broj ljudi da ima i ljudi raznog profila tu. Ima. Unutar vaše područje. S obzirom da je ta evidencija kod mene, znači ja sam zadužen za evidenciju i te osobne iskaznice ovjerene, imaš raznih profila ljudi. Imaš neki ljudi koji rade po bauštama. Neki se bave mesarskom djelatnošću kad dođe klanje svinja. Neki kreće, neki moleraju, neki su na zavodu za zapošljavanje. Neki rade po nekim građevinskim firmama gdje su nezadovoljni sa svojim statusom, malo je njih zadovoljno. Ima ih koji nema nigdje, ni na birovu, niti rade, već svoje vrijeme utucaju po jeftinim bircuzim, opijajući se sa novcem kojim ja ne znam porijeklo, igraju bingo i napadaju sve i oko sebe, najposle jedan drugoga. Zbog takvih stvari koje se dešavaju tim zaboravljenim braniteljima koji su svi generacija ovakva. Znači, 18.9.1991. počinje rat na ovim terenima, ljudi se mobiliziraju, vratimo ljude unatrag 20 godina, 30, 40, 50 i dođemo na 100 godišta od 50. do 60. od 60. do 70. Znači, to su ljudi koji danas ne pripadaju nigdje, koji su prestari za i ovo ozbiljniji posao, da ga neko angažira u neko poduzeće da radi, a koji su još relativno mladi za ostvarivanje mirovine. E zbog takvih ljudi, kad su mene se obratili iz Ljubušovog da budem tajnik te udruge, ja sam objeručno prihvatio. I sve što sam radio, radio sam iz svog džepa. Postavio sam da će biti ovakav odgovor otprilike što se tiče zanimanja profila tih ljudi. Pretpostavio sam da tu nema previše ljudi s nekom visokom školom, s višim stupnjem obrazovanja, jer da ima, vjerojatno bi se već ranije izborili za svoja prava, ne bi im ni trebalo formiranje jedne ovakve udruge kao što je udruga Zaboravljeni branitelji. Evo ovom prilikom mi apeliramo na vlasti i ovdje na lokalnoj razini, ali isto tako još jednom i na županijskoj kao i federalnoj državnoj razini da se ovim ljudima pomogne, jer pretpostavka je, kao što gospodin Marušić reče, da tu ima možda pokoji slučaj da su i u tu udrugu zalutali ljudi koji nisu bili u ratu, ali velika većina njih je sigurno bila i tim ljudima zbilja treba pomoći, za razliku od mnogih drugih koji su već ranije, već dugi niz godina ima uvršteni u sve te, znači i kroz udruge u proračune, korisnici su, primaju braniteljske mirovine i ostale dodatke, a ovi ljudi koji bi trebali prvi, oni nažalost nisu na tim popisima. Tako je, to ja bih još samo htio da mi ovo iskraćujemo. Na komentiru stvar da smo mi, s obzirom da dolazi božićno vrijeme i da svak ima senzibiliteta, bar svaki častan katolički orijentiran čovjek, prema osobama u potrebi. Pa smo ja i predsjednik se obratili
s nekoliko zahtjeva na određene adrese, recimo veleprodajnih centara koji su nam izišli u susret i dodijelili određene pakete pomoći. To su više simbolični paketi, ali hvala ljudima, jedno 20 paketa smo podijelili ljudima u potrebi. A da vam samo kažem, sve te pakete koje smo podijelili, prethodno smo morali zovnuti ljude telefonski da se ne bi uvrijedili. Jer kategorija zaboravljenih branitelja je ovakva. Znači, bez obzira što on nema sada najnužnije potrebno za Božić, on se neće poniziti da primi taj paket. Pa smo na razne načine morali vrbovati te ljude da prime taj paket kao neki simbol pomoći, da nisu baš sosve zaboravljeni. Podijelili smo 20 paketa, ali vjerujte, imali smo upita za 3-4 puta više tih paketa. Pa ovim se putom, znači, zahvaljujemo poduzeću Namex, Mepasu, ova gostuša što su dodijeli nešto voća ljudima i tako. Obratili smo se mi na još neke adrese, ljudi vjerojatno nisu mogli i nisu mogli pomoći, ali ove smo dužni pripomenuti. I još bih napomenio da su ti zaboravljeni branitelji jedna kategorija malo specifična. Tamo na nekim portalima svanilo je kako oni nisu zaboravljeni, već izgubljeni i lijenčeni. Međutim, ja sam dužan braniti zaboravljene branitelje prave, istinske, na način sljedeći. Jesu li oni lijenčine ako nisu htjeli svih ovih 18 godina tražiti ratnu vojnu invalidnost, mirovinu, skrb ili praviti sebe ludim? Recimo, jesu smatrali da su još dovoljno aktivno sposobni. Ali ona konačno rezime svega, na tim svim razgovorim, kad kasnije ostanemo na piću, nakon tih skupština u Temeljitosti, svi ti branitelji koji imaju sada oko 50, 48, 50, 55 godina govore, niko nas osim vas još nije zovnuo na neki razgovor. E to je ono iritirajuće i najžalostnije od svega. Znači, ti su branitelji u pravilu nisu podrumaši kao neki, već bunkeraši koji su bili na bunkerima. Među njima ima ranjenika, ima oboljelih, ima ozlijeđenih. I oni su 18.9. po toj vojnoj obvezi uzeli pušku bez protivljenja, jer su osjećali moraju braniti svoju kuću i svoju obitelj. Kad je završio rat Daytona, potpisivanje 23.12.1995. oni razdužuju svoje puške i čekaju da ih opet neko zovne kao 18.9.1991. Ali dani prolaze, godine prolaze. Dobit će poziv eventualno ako opet dođe do rata drugačije, vrlo teško da će ih se neko sam sjetiti. Ako se oni, odnosno ako se vi sami ne izborite za vaša prava, mi vam i ovom prilikom želimo u svakom slučaju da se sve ovo na kraju uspješno završi, da zaboravljeni branitelji steknu bar ta osnovna neka prava. Da i budu, da se udruga ugasi. I da se udruga ugasi. Evo, gospodine Marušić, još nešto za kraj ovog razgovora. Pa eto, mislim da je sve rečeno, a s tim da ne zaboravimo čestitati svim našim članovima i njihovim obiteljima i ljudima koji imaju slična ili ista razmišljanja kao i naši članovi, da im čestitamo čestit i blagoslovljen Božić i sretnu novu 2014. i da ne gube nadu. Ja sam čovjek koji nikad ne gubi nadu, ali neki oni malo razmisle o tome. Pridružujemo se čestitkama sa najljepšim željama i zaboravljenim braniteljima i svima ostalima.